Peta i pretposljednja etapa popularne biciklističke utrke Cro Race uspješno je privedena kraju. Nakon starta u Rapcu, karavana biciklista je preko Učke, te Opatijskog i Riječkog zaleđa došla do Rijeke. Uz bodrenje riječke publike, biciklisti su potom nastavili svoj put do konačnog cilja u Opatiji, gdje je prvi kroz ciljnu ravninu prošao Britanac Steven Williams, član momčadi Bahrain Victorious, a koji je i vodeći u ukupnom poretku. Zahtjevna je utrka još jednom pokazala svu geografsku složenost, ali i prirodne ljepote kvarnerskog područja. Kvarner je takav kakav je, konfiguracijski, nemoguće je napraviti laku etapu. I onda napravimo tešku etapu i dinamičnu etapu i vidimo da su biciklisti zaista dali ono full effort za pobijediti danas. A to je nama uvijek organizatorima kompliment kad se cijela grupa bori za pobjedu. Među prvih 20 biciklista koji su prošli ciljnom ravninom bio je i Miholjević mlađi, 19-godišnji Riječanin, član momčadi Friuli. Utrka je prošla dobro. Naravno, znala sam dosta ceste, tako da je uvelike olakšalo i fizički i psihički. Kako si zadovoljan rezultatom? Mislim da mogu biti zadovoljan, pogotovo nakon napora iz prvog dana. Uspio sam se rekuperirati i došao sam u grupi sa stvarno jakim vozačima sa World Tour ugovorima, tako da mogu biti zadovoljan. Biciklisti su u završnici 137 km duge utrke napravili čak dva kruga kroz Opatiju uz uzbudljiv sprint posljednjih 300 metara. Do sada su trke prolazile kroz Opatiju, imali smo jedan cilj na Vojaku, na Učki, a ja sam rekao želim cilj u Opatiji i jedan krug pred cilj u Opatiji. Razlog je jednostavan. 130 zemalja svijeta prati live ove snimke. To je promocija koju kad biste stavili na papir financijski, to je 0000, jako puno nula. Pobjednik Williams je ciljem prošao sa 10 sekundi prednosti u odnosu na Norvežanina Markusa Helgarda, te Nizozemca Mika van Dijka, koji su predvodili skupinu od 14 vozača.